I pozdrav svima, ljudi, Goran danas s vama. Danas ćemo igrati Clash Royale. Ovo snijem zato što sam skupio za ovaj čest. Pa ćemo ga danas otvoriti. Jedna za na legi. Legendary, evo sad ćete vidjeti. Ne, otvorio sam ga. Nema veze, ljudi. 410 gold, 4100 golda. Inače, ljudi, tu se biraju kartice. Imate dvije i onda odaberete jednu od te dvije. Ovdje ćemo odabrati For Spirit, više ih koristim. Ovdje ćemo Royal Ghosta. O, oprostite, Royal Giant-a. Šuti! Šuti! Ovdje, više njega koristim. Što još ima? Ovdje ćemo princa, zato što ga koristimo u deku jednom. Ovdje ćemo da može na level 5. Da imamo što će biti. Uzet ćemo njega. Da vidimo što će biti. Od dvije legi. Hoće li biti jedna koja mi fali? I bit će. Njega sam ih htio, ljudi moji. Izvrsno. Eto ga. To je to. Sada. Je, inače, malo prije sam kupio Royal Ghosta. I tako to. Evo, probat ćemo ga sa jednim dekom od prijatelja. Njegov dek je stvarno izvrstan. Evo, to je njegov dek. Probat ćemo jednu. Ušao sam u Grand. Uprostite što nije bilo videa, sad je od ponedjeljka je škola krenula, pa neće više biti tako često videa i ostalo sve. Nisam ja baš i nisam neki u korištenju ovoga deka, ali mogu se snaći. Oprostite, ako se neko tvoja sestra nije htjela, govorio sam joj stalno, molim te, daj, trebam video snimiti, ali ona nije htjela i tako se čuje. E, to sam i htio. Lijepo. Ne. A, uspio je. Ništa, ne znam još koristiti ovaj dek, ali s vremenom ću ga valjda naučiti koristiti. Ne. Idemo ovako. Ništa, pustit ću mu zato što nemam šanse. Evo ovako ću. Odmah ću mu good game. Eto ga. Vas ljudi. Kreću ovako. Eto ga. I što još ćemo taj čest otvoriti, pozdrave podijeliti. Poslije pozdrava će biti kraj videa, zato što još malo trebam ponoviti sve. I tako to. Od 1400 golda.
Dobro, 17 zepova i jedan hunter, lijepo. Nema što ovdje još imamo. Stižaj! Oprostite. I ništa, evo, pozdrav za Coju, pozdrav za Losmija iz škole. Previše ih tražu pozdrav, ali pozdravit ću samo neki, to su Jerko Garić, Matija Lujević, onda Leon Kajder, ko još ima, Karlo Kačmar, ima ih još puno, njih ću u idućoj epizodi pozdraviti. To je bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav!